Ako se pita Nissan, elektrifikacija je budućnost. Ovaj automobilski brend nedavno je za članice žirija Ženski svjetski automobil godine održao digitalni okrugli stol na kojem je predstavljena Nissanova strategija elektrifikacije i održivosti. Cilj je jasan, do 2050. godine biti ugljično neutralni i održivi, no prije toga žele ostvariti svoju dugoročnu viziju koju su nazvali Nissan Ambition 2030. Ova vizija uključuje osnaživanje putovanja i društva, ali i nove modele i tehnologije koje će predstaviti u narednim godinama. Nissan želi da auti na struju postanu atraktivniji kupcima, a da bi to postigli svjesni su da njihove cijene moraju biti bliže autima s motorima na unutarnje izgaranje. Istovremeno, jasno im je da nisu svi spremni odmah se prebaciti na struju, stoga razvijaju različite tehnologije koje služe kao most u ovom prijelaznom razdoblju. Među takve spada i njihova e-power tehnologija koja nudi iskustvo električne vožnje bez punjenja. Njihovi električni i e-power pogoni u budućnosti će dijeliti određene komponente, a Nissan predviđa da će time smanjiti troškove za čak 30%. No, to nije sve. Brand radi i na novoj tehnologiji litij-ionskih baterija koje bi u autima trebale biti do 2028. godine. Ta nova tehnologija povećat će brzinu punjenja, ali i smanjiti troškove za čak 50%. Kada se govori o elektrifikaciji, posebno važnu ulogu tu igra europsko tržište, koje će u bližoj budućnosti biti bogatije za 6 novih modela. Osim samih auta, rade na tome i da poslovanje bude održivo, te da na kraju svi skupa dođemo do čišćeg, zelenijeg i uključivijeg društva.